Svima li se čujemo? Čujemo se. Dakle, izuzetno mi je drago što sam danas ovdje i što sudjelujem i slušam i uvodna izlaganja i sudjelujem evo u ovoj raspravi. Dakle, ja doista od srca i iskreno ovdje pozdravljam sve nazočne i u ime Ministarstva pravosuđa i uprave i našeg ministra koji zna da sam ja danas ovdje i u svoje osobno ime. Ono što želim naglasiti, a i svi znamo da je prostitucija jedan društveni fenomen globalnih razmjera i da je to tema koja izaziva brojne rasprave. Kako u pogledu onog pojma i definicije kako je netko i možda različito vidi, ali ono što je za nas danas bitno to je potreba zakonske regulacije, dakle prostitucije i onih njezinih najtežih oblika pojavnih, a to je upravo i predmet ovog sastanka, dakle povezanost trgovanja ljudima i prostitucije, odnosno iskorištavanja žena, posebno maloljetnih osoba za zaradu, a preduvjet je trgovanje ljudima koje imamo kao posebno kazneno djelo najteže kategorije u ovom dijelu zaštićivanja međunarodnih vrijednosti. Naravno da ova problematika i pitanje zaslužuje svestrano razmatranje i proučavanje apsolutno svih regulativa, naročito u Europi, u europskom dijelu, pravnom sustavu, kako bi Hrvatska tu problematiku kaznena ili prekršajna djela ili redefinirala ili, ako tako se zaključi nakon svestrane rasprave, praktički brisala u određenom području. Ono što je bitno, a radi se, kažemo, o različitim pravnim pristupima o regulaciji ovog pitanja, Europski parlament usvojio u veljači 2014. godine rezoluciju o seksualnom iskorištavanju i prostituciji, te njezin utjecaj na jednakost spolova. To je rezolucija kao jedan od mogućih načina borbe protiv trgovanja ženama i maloljetnim djevojkama upravo navela model koji je usvojila Švedska, Island i Norveška, takozvani nordijski model, u skladu s kojim je upravo korištenje i kupovanje seksualnih usluga kazneno djelo, dok pružanje takvih usluga to ne bi bilo. Međutim, činjenica je da Europska komisija do danas, što bi mi htjeli da je, a da nije se dogodilo, da nije predložen europski zakonodavni okvir kojim bi se harmonizirala minimalna pravila o prostituciji kao takvoj u državama koje su članice Europske unije. Pitanje prostitucije djelomično je zakonodavno riješeno i u kontekstu direktiva o suzbijanju trgovanja ljudima i zaštiti žrtava, vezano za što su i komisija i parlament nedavno donijeli izvješće o provedbi, gdje je vidljivo da parlament traži od komisije da ovu izmijeni direktivu o suzbijanju trgovanja ljudima i da je nakon detaljne analize u cilju poboljšanja mjera sprječavanja i borbe protiv trgovanja ljudima, a povezano s tim i prostitucije, praktički ojača i promijeni na način da bude učinkovitija u borbi protiv toga, protiv tih izazova i problema. Ono što je bitno ovdje istaknuti, a kolegica Jelavić Bezbradica je i to navela u svom uvodnom izlaganju, da je kazneno zakonodavstvo Republike Hrvatske po pitanju prostitucije djelomično samo izmijenjeno još u siječnju 2013. odnosno prije toga kad je došao takozvani novi kazneni zakon na primjenu i stupio na snagu. Praktički prije donošenja tog novog kaznenog zakona 2009. godine je osnovana radna skupina i po prvi put su u Hrvatskoj sazivane javne rasprave da o ovoj problematici kažu više i razne političke stranke, tijela državne vlasti, Ured pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, organizacije civilnog društva, akademska zajednica i ostali dionici. Na tom tragu, evo ja danas ovdje prvi put moram reći, što je iznimno mi drago i korisno, sudjelujem isto u nečem sličnom, dakle da čujemo što ko kaže, misli
smatra da bi trebalo napraviti, poboljšati, učiniti da se suzbije i sprječava takvo zlo i zaštite žrtve te problematike općenito. Znači, najveća novina je bila da je kriminalizacija klijenata ipak moguća, ali samo kod onih koji koriste seksualne usluge ili pod prisilom, prijetnjom i obmanom. To kazneno djelo je praktički unutar stavka 2 isto propisano na način da je u istoj kategoriji kao kod onog koji organizira radi zarade praktički prostituciju. Tako da mi statistički, bojim se, ne možemo baš uvijek popratiti tko je onaj tko organizira po stavku 2 i sankcioniran je, a i onaj koji kupuje te usluge. I to mi je palo na pamet i otvorilo da i to moramo promijeniti, da bi točno uvijek znali kad god nešto mijenjate u zakonu ili popravljate. Naravno, ima više želja i smjerova, ali kad se zauzme jedan smjer, on se mora temeljiti na nekakvim ipak podacima i kažem i nekakvim, nije nekakvim nego činjenicama, a jedan od njih je analiza i statistika, a kažem evo ovaj stavak 2 koji praktički sankcionira i propisuje neželjeno ponašanje klijenata, praktički je uvučen u istoj kategoriji kao i onaj tko organizira i zarađuje. Pa kad vi napišete samo članak i stavak, niste sigurni ako nemate presudu tko je tu osuđen, ili onaj tko organizira ili onaj tko kupuje uslugu. Naravno, bilo je prilikom donošenja tog kaznenog zakona sličnih razmatranja, kao što je kolegica Bezbradica rekla da bi trebalo doista ne da to postoji samo kao posebni kvalificirani oblik prostitucije, već jednostavno da se korištenje i usluge i kupovanje sankcionira, a da se iz prekršajnog zakonodavstva isključi prekršajno kažnjavanje osoba koje pružaju te spolne usluge za novac. No, međutim, to se nije dogodilo, praktički je ostalo u pokušaju i mijenjanje zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, koji je zakon u nadležnosti Ministarstva unutarnjih poslova, praktički su oni stručni nositelji, a kazneni zakon isto nije doživio nekakve nove, modernije pristupe i promjene još od 2013. kad je stupio na snagu. Naravno da je potrebno poduzeti određene korake da bi se ovaj vječiti problem i fenomen pokušao kroz zakonsku regulativu riješiti na onaj najbolji način. I mislim da pohvaljujem ponovno izlaganja uvodna. Ovo osvješćivanje je potrebno ne samo žrtvama, evo potrebno je svima nama, jer počnemo malo drugačije ili dublje promišljati o određenoj problematici koja nije jedina u kaznenom zakonodavstvu, ali živimo u bremenitim vremenima, modernih tehnologija. Kako bi rekla, s jedne strane imamo veliku potrebu za ljudskim pravima u onom najširem obliku, da im dopustimo da šire, otvore i rasprše, a naravno s druge strane, to su one nijanse, imamo potrebu društva u svim dimenzijama, naročito da zaštitimo naše i mlade ljude koji stasaju, rastu i učimo ih kako bi se trebali ponašati, cijeniti sebe i druge. Dakle, to su te male nijanse kao i kod govora mržnje i društvenih mreža, gdje ih nije lako ograditi i podvesti pod kazneno djelo ili prekršaj ako se o tome doista ne povede jedna široka, velika javna rasprava, uzme u obzir i sagleda zakonsko rješenje i drugih koje nam uvijek može koristiti. Evo, ja sam sad zapisala, ja sam čula za Kajsa je divno, iako je ona iz skandinavske zemlje, koliko shvaćam, ona je pohvalila francuski model
i mi ćemo ga doista i proučiti i švedski i francuski i na taj način doista, evo ja osobno ću prenijeti i našim ljudima ovdje u stručnom smislu koji se bave kaznenom problematikom i kaznenim zakonom, da u sljedećoj radnoj skupini tu problematiku treba staviti na dnevni red, sagledati, razmotriti i onda je propisati u onom punijem obliku gdje bi se zaštita dobila i brže i učinkovitije i dao jedan odgovor društva na neželjeno ponašanje, postupanje, kako bi se te žrtve praktički osvijestile i zaštitile da će imati brzu zaštitu društva, ali uvijek ne smijemo zaboraviti da one žrtve i nesretne žene koje se dragovoljno u navodnike ulaze u prostituciju, ne govorim samo o najtežem obliku trgovanja ljudima, to je, moramo razlikovati dobro dva oblika prostitucije, uz trgovanje ljudima ga gledati u jednoj široj, kompleksnijoj razini. Dakle, bez dobrobiti i prosperiteta društva mi ne možemo samo sankcioniranjem promijeniti ni svijest ni želju neke nesretnice, ako joj ne osiguramo posao i osvijestimo je da će samo zato jer u kaznenom zakonu ili prekršajnom nešto piše, ona imati što jest i kupiti odjeću sebi i svom djetetu. Znači mora se doista gledati i šira slika. Nije dostatno samo propisati, sankcionirat ćemo nešto i sad smo mi završili sve. Mislim, puno je dublji, svi smo toga svjesni, puno je dublji problem i sa žrtvom ovih kaznenih dijela, ujedno i praktički provoditeljicom ove aktivnosti, treba raditi i osvijestiti i dati joj pomoć da ona ne bi poželjela baviti se ovim. Eto, u tom smislu ja se zahvaljujem i doista najiskrenije kažem da nam je koristilo, ostaću do kraja slušati, bilo je apsolutno i korisno i zanimljivo pratiti ovaj sastanak. Ja se zahvaljujem u ime Ministarstva pravosuđa i uprave.